Dobar dan. Danas je održan drugi dan Europskog vijeća posvećen temama konkurentnosti. S nama je bio Enrico Letta kojem je vijeće postavilo jedan zadatak da napiše izvješće o jedinstvenom tržištu koje je nastalo u vremenu legendarnog predsjednika komisije Jacquesa Delorsa i cilj je njegovog izvješća bio da ga se malo usuvremeni. S obzirom na promijenjene okolnosti, kada se ono radilo, Unija imala puno manje članica, tada je bilo samo 12 članica Europske unije, a svijet je izgledao bitno drukčije, to je bilo prije pada željezne zavjese, kada su glavni akteri bili Sjedinjene Američke Države i tadašnje zemlje Europske zajednice. Danas su promijenjenim gospodarskim, geopolitičkim okolnostima Europska unija želi jačati svoju konkurentnost kako bi bila relevantan globalan akter, ali jednako tako imati i politike koje će snažiti njeno gospodarstvo i omogućavati razvoj svih članica. Letta je bio prije otprilike mjesec i pol dana u Hrvatskoj, ja sam ga tada primio, održali smo jedan vrlo sadržajan okrugli stol, naglasio sam danas u raspravi kako je cilj njegovog izvješća da nam pomogne, ne samo da budemo konkurentni globalno, nego da vidimo na koji način dva paralelna procesa funkcioniranje jedinstvenog tržišta, dakle šansa za gospodarstvenike i kompanije članice Europske unije da pod istim uvjetima, istim okolnostima djeluju na znatno većem tržištu, a s druge strane sve to u kombinaciji sa kohezijskom politikom, poljoprivrednom politikom, sa politikom koju sada provodimo, a to je kroz instrumente u idućoj generaciji velike investicije kako bi digli stupanj razvijenosti onih koji su bili u poziciji da kasnije uđe u Europsku uniju, da se nivo njihovog gospodarstva digne. Tako je Hrvatska, na primjer, u našem mandatu od 2016. sa prosječne stope razvijenosti od 62% došla na 76%, sad smo u rangu sa Mađarskom. Imamo ambiciju da će 4 godine doći na između 80 i 82 i koristimo inteligentno te mehanizme koje nas čine konkurentnim, sposobnim izdržavati pritiske jedinstvenog tržišta. I zato je to njegovo izvješće dobro prihvaćeno. On čak ovdje uvodi i jednu novu temu, temu o takozvanoj petoj slobodi. Znamo da su 4 temeljne slobode, kretanje roba, kapitala, usluga i ljudi. On bi htio da se omogući slobodno kretanje svega onoga što je vezano za obrazovanje, za istraživanje, za inovacije, za digitalnu budućnost. Tako da smo proveli skoro 2,5-3 sata razgovora sa Lettom, a sada evo traje rasprava koja se odnosi na financijska tržišta i bolji nadzor. Jučer su kolege, dok smo mi bili u Zagrebu, imali ove vanjsko-političke teme. Uglavnom, evo, dobro je bilo danas ih susresti i raspraviti bitne teme o ekonomskoj budućnosti Europe. Jedno pitanje vezano za današnji događaj. Strah za konkurentnost europskog gospodarstva je opravdan. Što bi vi, predsjednik vlade, male zemlje, mislite da je rješenje i što biste voljeli vidjeti da se nađe u tom izvješću ili nekom budućem rješenju? Pa izvješće je napravljeno, dakle ono je dosta voluminozno, ima čitav niz svojih elemenata koja su važna. Ono što je meni posebno drago, da je Letta prepoznao u svom izvješću temu koju mi namećemo na razini Europske unije zadnjih 5 godina, to je pitanje demografije. Dakle, svi su svjesni da je to horizontalni problem brojnih članica Europske unije, svi imaju problem sa negativnim prirodnim priraštajem, sa istodobno velikim potrebama na tržištu rada, pa onda i dolaskom radne snage iz drugih dijelova svijeta, pa se tu radi amalgam između zakonito prispjelih radnika sa dozvolama na uređen način, sukladno kvalifikacijama za konkretne potrebe, sa onim što se zbiva kroz proces nezakonite migracije, onda sve to ima velike političke reperkusije uopće na arhitekturu političkih stranaka i na stavove javnosti u državama članicama. Istodobno za male države, ni manje države članice, najvažnija je ta politika lovljenja koraka, taj catching up. Mi to uspješno radimo zadnjih 8 godina i što više osnažimo naše gospodarstvo, što imamo više izvozno orijentiranih kompanija, što više imamo globalno prepoznatih kompanija, na primjer u ICT sektoru, Hrvatska ima nekoliko njih koji su zaista fascinantni, neke od njih su i jednorozi, evo primjerice Infobip sudjeluje u tom velikom europskom projektu
o važnim projektima od zajedničkog europskog interesa, gdje jedna naša kompanija iz Istre, iz Vodnjana, je pronašla način kako da sudjeluje uz 12 partnera na razini Europske unije izgradnje jedne platforme koja će konkurirant sličnim gigantima u ICT sektora koji uglavnom dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, to je cilj, pronaći niše i dizati cijelo gospodarstvo, činiti ga konkurentnim i izvozno orijentiranim. Vidjeli, jasno je da je vaša stranka dobila manje glasova nego u prošlim izborima. Ne, to nije točno. Dobila je više od 100.000 glasova više. To je dosta bitan detalj. Da. Ko je zapravo za vas najvažnija poruka? Što ste Dakle, prvo, evo, ovdje su kolege svi čestitali na pobjedi i žele da Hrvatska nastavi putem stabilnosti, političke stabilnosti, da stvorimo preduvjete za brzo formiranje parlamentarne većine, potvrdu nove vlade i nastavak rada na boljitku hrvatskih građana, jačanju hrvatskog gospodarstva, međunarodnom pozicioniranju Hrvatske, sve ono po čemu smo poznati zadnjih 8 godina. Mi smo imali onu munjevitu tranziciju od 5. srpnja do, ne znam, 22. srpnja 2020. i naravno da sam rekao kolegama, evo, da ću otići malo i ranije nazad u Zagreb prije nego što završi ova rasprava trenutno, kako bi krenuli u razgovore sa političkim partnerima i potencijalnim partnerima za sastavljanje buduće parlamentarne većine pa i vlade. Što se tiče HDZ-a, mi smo izrazito zadovoljni, dakle, ponovno smo po treći put uvjerljivi pobjednici na parlamentarnim izborima. Zadnji put je razlika između HDZ-a i SDP-a bila 25 razlike, sad je bilo 19 razlike. Pobjedili smo u 9 od 11 izbornih jedinica, dakle, nismo prvi jedino na sjeveru u 3. izbornoj jedinici, premda smo ponovno osvojili 5 mandata, nismo prvi u 8. izbornoj jedinici, dakle, Rijeka i Istra, gdje smo ponovno osvojili 4 mandata. Pobjedili smo u sve 3 zagrebačke izborne jedinice, i u 1. i u 2. i u 6. Nažalost, u 6. nemamo mandat više, ali takav je sustav. Međutim, ono što je jako bitno, da je ova pobjeda ostvarena na enormnoj izlaznosti, kako nismo imali godinama, dakle, ukupna izlaznost između 62 i 63%. Izlaznost u gradu Zagrebu je skoro 70%. I s time smo u potpunosti anulirali tezu da HDZ uvjerljivo dobiva samo kada je mala izlaznost, pa se mobilizira neka vojska i tako dalje. Sve to sad pada u vodu. Ono što se nama dogodilo, da nam je možda proklizilo nam je nekoliko mandata u onim jedinicama u kojima smo tradicionalno jaki. Dakle, moglo je biti 8 u 4., moglo je biti 8 u 5., moglo je biti 8 u 7., moglo je biti 8 u 9., trebalo je po meni biti 7 u 10., to bi bilo već 5 mandata, bili bi gotovo na istom rezultatu kakav je bio 2020., ali to je tako, nekad koji glas više manje učini mandat više, nekad se izgubi, takva je situacija, ovisno o tome koliko stranaka prelazi prag. No, neovisno o tome, hrvatski narod je rekao svoje. Oni su imali prigodu u bizarni dan koji je odabrao Milanović srijedu, čim je naštetio rastu našega BDP-a, dakle, ekonomske štete, o njima je govorila i Hrvatska udruga poslodavaca, ja mogu to ponoviti, jer to 300, 350, 400 miliona eura, očito njemu nije bilo bitno. Napravio je političku protuustavnu sabotažu i diverziju, upleo se suprotno nadležnostima predsjednika u našoj parlamentarnoj demokraciji u utakmicu izbora za Hrvatski sabor, grubo povrijedio svoje nadležnosti, svoje ovlasti. Svi oni koji ga podržavaju ili su ga mislili podržavati, podržavajući njega, njegove ideje, krše Ustav, moraju znati da rade protuustavno. Međutim, ta njegova diverzija je potpuno propala. Dakle, sebe je dekredibilizirao, on više nije nikakav predsjednik svih hrvatskih građana, nego neka osoba koja se ponaša čudno, bira dane koji su radni, pretvara ih u polu neradne, ide u utakmicu koju će reći da daje ostavku, pa ne daje, pa je kandidat, pa nije, pa je nekakav iz sjene, pa sad nešto zove okolo ljude koji onda svi zovu mene, nakon, evo, zvao me ovo, hoće ovo, kaže da ovaj podržava, onaj podržava. Jednostavno, ljude zbunjuje, laže, prema tome poručujem svim partnerima, ako vas zove, ne vjerujte mu da to što vam govori da je istina. Dakle, to je još jedna stvar gdje se ponaša potpuno neodgovorno i bizarno. I mislim da je jako naštetio najprije SDP-u. Dakle, on je sa onom čvrgom koji je opalio Grbinu na onoj presici ispred državnog arhiva uništio čovjeka
koji je 4 godine uzaludno i potpuno nepotrebno bio predsjednik SDP-a. Ako si predsjednik velike političke stranke, imaš volje, želje, vremena, legitimiteta da je vodiš do izbora, onda ideš do kraja kao ozbiljan čovjek i kandidat za premijera. To ja radim već 3 puta. Ako nisi ozbiljan, nego ćeš reći, evo, ja sam taj, pa ću reći, joj, joj, sorry, ono, rekli bi Francuzi, c'est pas moi, c'est mon oncle, evo, stiže mon oncle, oncle je stric. Onda stric kaže, hoću, neću, dakle, napravili su jedan smiješni skeč, dekredibilizirali SDP, ja očekujem da unutar SDP-a krenu vrlo brzo i munjevito unutarnji procesi gdje moraju birati novo vodstvo. Ovo vodstvo nije za voditi, ne znam, da ne uvredim bilo koga, sve samo ne neku ozbiljnu političku stranku, to im je pokazuje hrvatski narod i rezultat. Mi ćemo iskoristiti ono što pobjednici rade, pravo da razgovaramo sa drugim akterima koji su isto tako dobili povjerenje hrvatskih građana. Međutim, onaj koji je dobio 61, taj je dobio relativnu većinu. Mi imamo isti broj mandata kao i 2016. Tad smo sastavili vladu, pa smo 2020. imali 66 mandata, pa smo i tad sastavili vladu. Sad imamo ponovo 61, pa ćemo i sad sastaviti vladu i dogovorit ćemo sa onim akterima za koje smatramo da mogu konvergirati prema onome što je temeljeno na našem programu, jer program mahom se sastavlja tako da manji partneri prihvaćaju konture programa velike političke stranke koja je dobila većinsko povjerenje, i tako će biti i sada. Možete biti malo precizniji? Sinoć ste rekli da će HDZ spreman razgovarati sa svima koji nisu a priori isključivi. Ko bi spadao u tu kategoriju a priori ne isključivi? Pa gledajte, isključivi su ljudi koji su podržavali ovako otvoreno Milanovića u njegovoj protuustavnoj raboti koja je naštetila i njemu i one koje on htio podržati. Dakle, to su ovi koji jučer, umjesto da kulturno, pristojno, civilizirano čestitaju, dragi HDZ, čestitamo, mi smo, ne znam, dobili 10, mi smo dobili 12, 13, 40, ali vi ste dobili 61. To znači da ste vi najbolji, mi vam čestitamo na pobjedi. Oni to ne izgovaraju. Jučer ste imali jednu nevjerojatnu večer nakon što su se zatvorila birališta da baš nitko od tih ljudi nije rekao čestitamo pobjedniku. To su valjda naučili od Milanovića, koji isto tako nije čestitao 2016. I taj kompleks i frustracija tog poraza u našem direktnom srazu ga očito ga progoni. Dakle, ovi sad prepisuju od njega ono najgore. Ja im predlažem da se ne ponašaju tako, nego da sada kad smo završili političku utakmicu, trezveno, razumno, racionalno pogledaju tko je što učinio za Hrvatsku konkretno, jer Hrvatska danas bolja nego što je bila prije 8 godina, jesmo li stigli sa 62 na 76% razvoja, jesmo li povećali prosječne plaće za 500 eura, jesmo li digli mirovine za 62%, jesmo li digli minimalnu plaću za 103%, jesmo li izgradili Pelješki most, jesmo li izgradili LNG terminal na Krku, jesmo izgradili autocestu do Siska, jesmo izgradili autocestu u Baranji, jesmo izgradili drugu cijev tunela Učka, ili imamo brojne projekte za boljitak Hrvatske, jesmo zaštitili paketima mjera hrvatsku ekonomiju i hrvatske građane u krizama, jesmo, jer vodimo računa o umirovljenicima i drugim ranjivim skupinama u društvu, vodimo. I ako smo ovdje kredibilni, ako ovdje ljudi cijene ono što radimo zadnjih 8 godina, onda valjda možemo i kod nas doma u kući kulturno i civilizirano razgovarati. I zato pozivam sve političke aktere da malo spuste ton. Spuste ton. Kampanja je gotova. Narod je rekao što misli. Nekome 60, nekome 40, nekome 10, nekome manje. Narod je rekao svoje. I da se ponašaju kao što se ponašaju svi drugi akteri u drugim demokracijama kada se izbori završe. Onda se smanji ton, prestaje kampanja, čestita se onome koji je pobjedio i razgovara se dalje. A ne da se radi na tome da ovi koji nisu dobili većinsko provjerenje građana huškaju neke druge male stranke, ajmo mi sastaviti nekakvu koaliciju kvazi nacionalnog spasa, spasa od čega? Od čega treba Hrvatsku spasiti? To bi volio razumjeti. Dakle, to govore 2 mjeseca, niko ne razumije zašto. Protiv onoga koji je dobio najviše. To tako neće ići. Ja im to vrlo jednostavno poručujem. Molim. Čuo sam se s puno stranaka, cijelu večer sam se sinoć čuo. Jesam, čuo sam se s puno ozbiljnih ljudi sam se čuo. Ne, u ovoj fazi ne. Nema potrebe, sad smo na Europskom vijeću, ali
imao sam potrebu reći da malo smanje ton i doživljaj. Da su oni dobili 60, ja bih im čestitao. Ja sam čak njima svima kao poraženima kulturno čestitao jučer. Lijepo je. Zašto? Zato što je dio hrvatskog naroda kojeg ja volim njima poklonio povjerenje. Ja ih poštujem. Poštujem te birači, pa i onda čestitam. A baš da niko od njih ne može reći čestitam, to sad već malo djeluje pitanje kućnog odgoja. Moramo i o tome voditi računa u Hrvatskoj. To je jako važno. Molim. Da. Pokazivali da je najjednostavnije bilo koaliciju sa domovinskom pokretom. Mm-hmm. Da li postoji opasnost da to odvuče HDZ i desno u onome što se zove neevropske vrijednosti, što je u suprotnosti sa onim što se mi zalažete u dva mandata? Ne može. HDZ ima svoj statut, HDZ ima svoju programsku deklaraciju. HDZ ima svoju poziciju na desnom centru, tamo je postavio predsjednik Tuđman. Znači, Tuđman nije stavio HDZ u kut tamo negdje do zida na krajnji politički pol da nema s kim razgovarati. O tu vam je bivši glasnogovornik predsjednika Tuđmana, pa ga pitajte. Ja mislim da je Tuđman nastoje okupiti što veću potporu hrvatskog naroda i to je činio. A to se čini s ovoga mjesta gdje ga mi držimo. A to je ujedno i pozicija u kojoj se nalazi i naša europska obitelj, Europska pučka stranka. Međutim, izbori su takvi. Da smo mi dobili 76, mi bi rekli nemamo s kime što razgovarati. Kad dobijete nešto manje, ali ste i dalje uvjerljivi relativni pobjednik, onda razgovarate s onim, s drugima koji su dobili povjerenje, pa onda nastojite konvergirati u sastavljanju programa vlade. Pa nije to nešto neobično. Ista stvar se mogla prigovoriti kad smo bili sa Mostom u 2016. Identično. Eto, tako da ćemo razgovarati sa onima koji su voljni razgovarati. Ja pozivam brojne aktere koji su ozbiljni, ima ih dosta na sceni, da se malo otvore i da se ne plaše. Neće im se ništa dogoditi. Nema nekog bu, surađujete s HDZ-om, pa neće više niko vas voliti. S čega se sramite? Razumijete, to je poanta. Moramo malo neke barijere prelaziti. Sad ćemo, imamo novu situaciju, sastavit ćemo novu parlamentarnu većinu, novu vladu, ali moramo dignuti političku kulturu na višu razinu. Znate, isključivost je kad vas neko nakon izbora, kad je teško poražen, optužuje dalje za korupciju. To moraju stati s time. Jednostavno s tim moraju stati. Prvo, to je loše, to je neistinito, to je čak bezobrazno. Izvolite. Da. I strahujete li da bi to zapravo moglo produžiti ovaj period reformiranja? A dobro, izbori su završili jučer, pa mislim šta. Da smo mi dobili, da nije bilo proklizavanja ova 3-4 mandata, vlada je bila složena jučer. Razumijete? Znači, da nije bilo u 10. 6, nego da je bilo 7, da u 9. nije bilo 7, nego 8, da u 4. 5. nije bilo 7, nego 8, vlada je bila formirana jučer, potpisi bi bili danas, ali to je tako. Dogodilo se to. Nema teoretske šanse da oni formiraju vladu, nikakvu, niti bi to bilo u redu. Dakle, mi ćemo se u ovih nekoliko sljedećih dana posvetiti razgovorima sa ozbiljnim političkim akterima i nastojati tražiti ono da se poštuje volja naroda. Znači, narod nije dao povjerenje poraženima da se stavljaju vladu. Izbori funkcioniraju tako da onaj kad narod nešto kaže, narod glasa na izborima. Jučer je glasao u srijedu, do sad je uvijek u Hrvatskoj glasao kulturno nedjeljom i nije bilo ekonomske štete koje je nanio Milanović. Ali je svejedno narod glasao, čak i narod glasao u većem broju nego što inače, ali je rekao koga hoće. Znate, ako mi u Zagrebu, kao nekakva stranka s kojom se teško surađivati, pobjedimo i u prvoj, i u drugoj, i u 6. izbornoj jedinici, onda narod Zagreba je isto za HDZ. Svačate? I to relativno većinski. I to trebaju malo svi osvijestiti. Moraju malo smanjiti ton. Ja apeliram na njih. Nakon izbora imali ste šansu, vodili ste kampanju, pogriješili ste, kršili ste Ustav, govorili ste o nekakvoj kvazi vladi nacionalnog spasa. Ne treba Hrvatsku od ničega spašavati. Hrvatsku treba dalje razvijati. Treba popravljati ono što nije dobro i činiti ga boljim. To mi hoćemo, ali da baš mi neko prodaje priču o spašavanju Hrvatske nakon eura, nakon Schengena, nakon europskog stabilizacijskog mehanizma, OECD-a, međunarodnog kredibiliteta i utjecaja, pa moraš biti slijep, nijem, gluh, u svo poštovanje prema i slijepima i nijemima i gluhima, ovo figurativno govorim, u političkom smislu da govoriš nesuvislo. Dakle, prestanite govoriti besmislice. Kakav nacionalni spas, od koga? Samo od kršitelja Ustava, to se slažem, ali ne od nas.
To je vrlo važno. Što vi nakon dva mandata smatrate da treba popravljati, razvijati na budućnost? Pa uvijek ono što je najvažnije, dakle, jačati hrvatsko gospodarstvo, dizati plaće, dizati mirovine, raditi na socijalnoj koheziji, na ravnomjernom regionalnom razvoju zemlje, na međunarodno snažnijoj Hrvatskoj, brinuti se o temeljne četiri piste, demografska revitalizacija, dekarbonizacija, digitalizacija i obrazovanje. Ono što smo usvojili kao država i kao narod kroz nacionalnu razvojnu strategiju koju je prihvatio Hrvatski sabor. Dakle, posla ima puno, uvijek ima nekog posla. Nema ni jedna vlada na svijetu, bilo koja zemlja je toliko briljantna da nakon izbora se nema šta raditi. Ima se raditi koliko god želimo. Ne optužuje se mene, to su bezobrazne difamacijske teze političkih protivnika. Dakle, da se mi ne borimo protiv korupcije, to sam tumačio i kroz intervjue, ali ovi ih kršitelji Ustava ne žele čut. Teza o porobljenim institucijama, lažna, stupidna. Dakle, stupidna je teza o porobljenim institucijama. Da su institucije porobljene, ne bi ni USKOK, ni DORH, ni EPO, ni policija pokretale bilo koji kazneni postupak protiv bilo koga. A kamoli da bi bilo visokoprofilnih slučajeva. Dakle, da mi držimo čvrsto neki grip, znate, ono, kao u tenisu, kad malo čvrsto držite reket, ne smije niko mrdnut, ne bi bilo toga. Rekli bi, halo, kao što je prije radio ovaj kršitelj Ustava, halo, glavni državni odvjetniče, ne diraj ovoga. To vam je porobljavanje institucija. To ja ne radim, 8 godina. Mi se borimo protiv korupcije tako da su institucije kaznenog progona neovisne, samostalne i svoj posao rade u okviru zakona. To što naši politički oponenti koriste neke slučajeve, a bilo ih je na ministarskoj razini 2 ili eventualno 2,5, ako nategnuto to govorimo, koji imaju nešto što se tiče nekog procesa, da je vezano za vrijeme dok su bili u mojim vladama, onda će vam spin političkog protivnika biti, otišlo je 30 ministara zbog korupcije. Dakle, ja ću sad reći, to su lažljivci, bezobraznici koji uvjeravaju narod o neistinitim informacijama. Toga jednostavno nema. Borbe protiv korupcije ima. Neovisnih institucija ima i u budućnosti ćemo jačati institucije za borbu protiv korupcije. To je cijela poanta. Dakle, te političke igrice stranaka kojima narod kaže na izborima, nakon cijelog tog narativa, znači narativ je bio, za jedne si izdajnik jer surađuješ s manjinama, i to sa srpskom manjinom, za druge si korumpiran. I kad im to sve razmontiraš istinom, onda narod vidi i odluči da opet nama da povjerenje da sastavljamo vladu, a ne njima. To je jako važno. Eto, da. Nema, kako će biti nezadovoljni? Znate vi što je danas u demokracijama zapadnim 3 puta dobiti povjerenje za redom? Evo ovdje sada, jedini koji je duže od mene na Europskom vijeću, ja sada 8. godinu, je Orban, on je doajen ovdje, do kraja ove godine neće više biti ni Rutte, koji je već praktički nije nišao na izbore, nego zbog nemogućnosti sastavljanja vlade, tamo on figurira kao nekakav tehnički premijer, jer su takvi njihovi okviri, i predsjednik Rumunjske Johannes. I onda sam ja po stažu ovdje. Znači, za par mjeseci bit će samo Viktor ovdje, moj susjed i prijatelj, čovjek sa jako dugim, ja bih rekao najduljim stažom na razini Europskog vijeća. Znači, nije lako 3 puta pobijediti, a mi smo pobijedili uz najveću izlaznost, u 9 od 11 jedinica, kao i zadnji put. Da je malo tu bilo još 500, 600, 1000 glasova, moglo se dogoditi jučer bilo 66, 7 mandata čak. Onda bi rekli da je landslide. Ovako, hoćemo li naći partnera? Hoćemo. Zato političari trebaju razgovarati. Jedna je retorika prije izbora, jer se svak bori za sebe da dobije što više, pa neće reći da mu je protivnik najljepši i najpametniji, hoće reći da baš nije najbolji. Ali kad izbori završe, podlači se crta, gleda se dalje. Tako demokracije funkcioniraju. To ostalom znate. Šta bi rekli ovi koji su skroz fragmentirani? Koliko u Belgiji ima trenutno moj kolega i prijatelj koji predsjeda, kolika je njegova podrška ovdje? Ovi smijete jer znate, on je meni dobar, pa neću to govoriti. Da li Bugarska ide ponovno na izbore? Ide. Je li ušla možda u euro? Nije. Je li ušla u Schengen potpuno? Nije. Jesmo li mi krenuli puno godina nakon njih? Jesmo. Jesmo ušli u jedno i drugo? Jesmo. To vam je politička stabilnost. Dakle, formula najvažnija u politici, da postoji 76 ozbiljnih, odgovornih ljudi koji se redovito sastaju, koji se koordiniraju, dogovaraju,
oko političkih programa, oko proračuna, oko zakona, oko politika i drže taj okvir i vode zemlju u smjeru za koji smatraju da je dobar. To je ono što radimo do sada. Jel? Evo, moramo ići nazad. No, puno posla. Postoji mogućnost da dođe do ranijih predsjedničkih? Ne znam. Ovo sve što smo vidjeli, dakle, to sad već spada u neku domenu koja je takva da bi hrvatski građani birači nakon ove blamaže, nakon kršenja Ustava, nakon kršenja svih mogućih normi demokratske procedure, oni bi to trebali kazniti. Kao što su kaznili ovu koaliciju nebitnog naziva.